U Zagrebu je proteklog tjedna potpisan sporazum o suradnji 7 partnera na potpori bazenskom kompleksu Veliko Korenovo, poznatijem kao Terme Bjelovar. Riječ je o 7 bazena, među njima i jedan olimpijski dimenzija, s popratnim sadržajima vrijednim 250 milijuna kuna. Sporazum su potpisali Hrvatski olimpijski odbor, Hrvatski plivački savez, Hrvatski vaterpolski savez, Hrvatski paraolimpijski odbor, Hrvatski paraplivački savez, Hrvatski savez sinhroniziranog plivanja, te u ime grada Bjelovara gradonačelnik Dario Hrebak. O najvećem projektu u bjelovarskoj povijesti, poduzetni bjelovarski gradonačelnik, kazao je kako će projekt pokrenuti ne samo sportske aktivnosti, nego i turizam. Darija Hrebaka poznajemo dovoljno da možemo sa sigurnošću kazati da uporniju osobu dugo upoznali nismo. Prije nekoliko godina, nakon komunalnih, infrastrukturnih i ostalih gradu važnih aktivnosti i akcija, najavio je veliku podršku sportu. Poznato je da se u Bjelovaru i u Ždralovima grade, to jest u završnoj su fazi, 2 nogometna stadiona. Evo što čelnik ove Bjelovara kaže. Ovdje je sad tema vodeni sport, ali da, u pravu ste. Ja evo, koristim i ovu prigodu da gospodina Matešu, ali sve ostale, ali prvenstveno njega, pozovem na otvaranje nogometnog stadiona, ne jednog, nego 2, za otprilike 2 mjeseca. Dakle, mi gradimo 2 nogometna stadiona uz ovakav jedan objekt, još smo našli snage i to gradimo sami sa svojim novcem, sa novcem, jedan stadion novcem poreznih obveznika, drugi djelomično poreznih obveznika, najvećim dijelom privatnika. Dakle, sve je moguće ako dobro postavite stvari, ako koristite grad Bjelovar već 4. godinu za redom, među najuspješnijim hrvatskim, među 10% najuspješnijih hrvatskih gradova po povlačenju sredstava iz europskih fondova, vjerujem da ako nam se ostvari ideja oko ovog projekta, bit ćemo još uspješniji. Dakle, mora postati određena sinergija, mora postati sinergija između poduzetnika, između grada, između države i na kraju krajeva institucija koje nama daju. Evo ovo, ja ne mogu opisati koliko meni znači danas da ovakve institucije stanu iza ovakvog jednog projekta. To vam daje legitimaciju, dakle, legitimitet, da možete govoriti o ovakvom projektu u javnosti. Evo sad što gospodin Mateša kaže u OFU, građevinska dozvola, točka, dalje više ne morate ništa govoriti. To rijetko koji projekt ima. Mi ste vidjeli razno razne stadione, bazene, koji su lijepo izgledali na papiru, puno se o njima pričalo, ali nikad nisu došli do idejnog projekta, a kamoli do građevinske dozvole. Trebalo je puno truda, imamo odličnu ekipu, znamo i svjesni smo razvoja sporta, nismo se upoznali prije 3 godine. Gospodin Mateša je došao povodom nekih od projekata koje su oni podržavali sa sportskom zajednicom grada Bjelovara i tad me je pitao, ne budem nikad zaboravio, koliko vi izdvajate za sport? Ja sam tad rekao 8%. To je bilo jako puno, ako se sjećam, vi ste bili iznenađeni. Ja mislim da sad izdvajamo možda čak i više, ali neću sad govoriti ovoga na pamet. Pametnim raspolaganjem financija, pametnim poslagivanjem tima u gradskoj upravi, pametnim upravljanjem pa i porezima, ako hoćete, mi smo ovih prije 3 godine ukinuli prirez, dakle najveći smo hrvatski grad bez prireza. Ako dadete gospodarstvu da diše, gospodarstvo će vam to vratiti. Što vam gospodarstvo vrati, vi možete ulagati u podizanje standarda, u infrastrukturu sportsku, u kulturnu, u obrazovnu infrastrukturu i onda se kotač počinje vrtiti. Mi sad imamo rast gradskog proračuna na bazi 5%. Dakle, tako, dakle ako gradska uprava raste 5%, znači da gospodarstvo raste 5%. Prije 3 godine kada sam govorio o tome, nažalost nisam imao taj legitimitet. Međutim, danas kada smo neke projekte ostvarili, kad su oni opipljivi, kad su tu, kad se vide, danas apsolutno već nam građani vjeruju da ćemo ostvariti i ovakve projekte. Ja sam vjerujem da hoćemo i da ćemo za 5 godina okupiti vas opet ovdje ili na nekom drugom mjestu, vrlo vjerojatno u bjelovarskim termama i da ćemo zajedno rezati tu famoznu vrpcu konačno. Predsjednik HOO-a Zlatko Mateša izjavio je da će uspjeh ovog projekta biti već samo u činjenici da u Bjelovaru i okolici neće biti djece neplivača, a sportsku dobrobit ne treba posebno ni isticati. Pohvalio je Bjelovarčane zbog projekta i simbolično darivao gradonačelniku Hrebaku vaterpolsku kapicu i gaćice. Vodeći dužnosti Hrvatskog plivačkog saveza Vladislav Veselica istaknuo je važnost bjelovarskog projekta za hrvatski sport, posebice za plivanje, a nazvao ga je i projektom važnim za cijelu državu. Zahvaljujem gradonačelniku Bjelovara što je u principu i slušao i savjete struke, jer mi smo u principu komunikacije već 3 godine, gdje smo u principu dali fina mjere za ovaj bazen koji se upravo nadam se koji će biti gotovo 2025. da na tom bazenu mogu biti svjetska prvenstva u plivanju, vaterpolu i ostalim vodenim sportovima. Izgradnjom termi u Bjelovaru, Hrvatska bi tako dobila 3. bazen koji ispunjava uvjete za međunarodna natjecanja. Projekt Termi Bjelovar gradsko vijeće prihvatilo je krajem 2021. godine.